će se ložiti, znaš, kad sam dobio. Priču imaš, priču imaš, a šta imaš? Ovo je často da nas sam Bujića. Ovo je Stironja. Mimo i džemene i fitite, ili pa drago. Svi ovaj, svi znaju da zašto smo tu. Iako kad su bili zvani, onda nisu znali zašto su pozvani danas u podne. Pa se premišljava, pa se nagađava, ali onda od jutra se više manje poznato, jer su neki portali to već pod upitnikom prenijeli, a onda će je neko izbacio. Evo, a u podne će biti, što znate, onda pres konferencija u Dubrovniku, a će tako i trenutak, a oglasit će se jasno i nuncijatura, odnosno... Pristanite vam sa strane da ne gledam u vas nego... Na početku ćemo svi zajedno izmoliti Anđelu Gospodinu, ja ću vam se obratiti s nekoliko riječi, onda ćemo zamoliti biskupa u miru Antu, da i on uputi nekoliko riječi i na kraju ćemo se obratiti Don Roko i zaključit ćemo molitvom za duhovna zvanja našoj šimonskoj biskupi. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljena plod utrobe tvoje, Isus. Amen. I riječi djevom postala. I prebivala među nama. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Obavijest, pročitat ću u originalu, Excelenza Reverendissima, Komesare Santo Padre, nominato Vescovo di Dubrovnik, il Reverendo, Roko Glasnović, del Clero di Codesta Diocesi. Dakle, Sveti Otac imenovao je novim biskupom Dubrovniku, svećenika Don Roka Glasnovića, svećenika Šibenske biskupije. Srdačno pozdravljam sve vas ovdje okupljene, biskupa u miru, monsignora Antu, generalnog vikara, monsignora Marinka, katedralnog župnika, don Krešimira, kancelara biskupije, don Josu, ravnatelja biskupijskog karitasa, don Antu, arhivara naše biskupije, don Olega, nazočne dekane iz cijele biskupije i predstavnika odsutnih dekana, redovnika fra Filipa, župnika gospodina Graša. Okupila nas je vijest koja je upravo u podne objavljena i kako nas je obavijestila apostolska nuncijatura u Zagrebu, nunci monsignor Giorgio Lingua, da je Sveti Otac Papa Franjo imenovao svećenika naše šibenske biskupije, don Roka Glasnovića, za novog biskupa dubrovačke biskupije. Stoga s ovoga mjesta šaljemo pozdrave dubrovačkoj biskupiji, apostolskom upravitelju monsignoru Mati Uzeniću i svemu kleru i vjernicima dubrovačke biskupije. Našem dragom i poštovanom don Roku Glasnoviću čestitamo od srca na ovom imenovanju i uzdižemo molitve Bogu za njegovo buduće služenje dubrovačkoj biskupiji. Ovo imenovanje događa se evo danas na blagdan svetoga Andrija apostola. Za njega sveto pismo kaže da je bio brat svetoga Petra, bio je najprije učenik Ivana Krstitelja, čeznuo je za upoznavanje Boga, bio je istinski bogotražitelj. Kao takav imao je priliku susresti Krista koga je Ivan pokazao i objavio na Jordanu da je Isus jaganjac koji oduzima grijeh svih. Nadalje, Andrija se opet pojavljuje u ulozi posrednika u trenutku kada Isus umnaža kruh i ribe za veliko mnoštvo. Kada drugi apostoli nisu znali što učiniti, Andrija dovodi Isusu dječaka s kruhom i ribicima. Nakon duhova predaja kaže da je propovijedao po mnogim krajevima i na koncu bio razapet u Ahaji na križ u obliku slova X koji se potom do danas zove Andrijin križ. Časte ga sve kršćanske crkve istoka i zapada. Upravo na njegov blagdan Bogu zahvaljujemo što je pogledao na našu šibensku biskupiju i on je pronašao svoga vjernog slugu, don Roka Glasnovića, a njegov životopis
glasi ovako. Rođen je 2. srpnja 1978. godine u Šibeniku. Osnovnu školu pohađao je u Janjevu na Kosovu 1985. do 1990. Potom u Šibeniku 1990. do 1993. Srednju tehničku školu pohađao je u Šibeniku od 1993. do 1997. a na Pravnom fakultetu u Splitu studirao jednu godinu od 1998. do 1999. Od 1999. do 2005. godine studira teologiju na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu. Od 2005. do 2008. nastavlja studij pastoralne teologije na Papinskom Lateranskom sveučilištu u Rimu. Za svećenika je zaređen, za svećenika Šibenske biskupije, zaređen je 2. srpnja 2005. Službe i dužnosti koje je obnašao sve do sada u našoj Šibenskoj biskupiji. Od 2008. do 2009. godinu dana župnik je u župi pohođenja Blažene Djevice Marije u Njivicama u Šibeniku. Od 2008. pa sve do danas povjerenik za pastoral braka i obitelji naše biskupije. Od 2009. osobni biskupov tajnik biskupa Ivasa i poslije biskupa Rokića. 2012. član je Vijeća HBK za život i obitelj. Od 2014. do 2017. upravitelj župe Svete Margarite u Jadrovcu. Od 2017. do 2019. upravitelj župa Svetog Petra na Kapriju i uznesenja Blažene Djevice Marije na Žiti. Od 2017. ujedno je i ekonom Šibenske biskupije, ravnatelj Katoličkog školskog centra i predstojnik Biskupijskog ureda za škole. Također je član Svećeničkog vijeća Šibenske biskupije, Ekonomskog vijeća biskupije, a bio je član Povjerenstva za Katolički školski centar i Katoličku osnovnu školu. Osim hrvatskog jezika, govori i služi se talijanskim i engleskim. Dragi naš Don Roko, u Evanđelju čitamo kako se Andrija hitro odazvao na Isusov poziv, ostavio oca, lađu i mreže, krenuo u nepoznato, krenuo za Isusom. I ti krećeš novim putem služenja crkvi u našem hrvatskom narodu. Crkva je jedna, rasprostranjena po biskupijama i narodima, ali jedna sveta apostolska, katolička, sveopća. Isprepletena i povezana čini jedno Hristovo mistično tijelo. Taj nevidljivi krvotok prenijet ćete na novu službu. Osjećat ćemo ovdje tvoj nedostatak na tolikim službama koje si odgovorno i zauzeto s ljubavlju obnašao. Ali to će biti nužno kako bi Bog po tebi mogao djelovati sada u novoj ulozi. Čestitamo na imenovanju za dubrovačkog biskupa. Čestitamo i molimo, zahvaljujući Bogu i s velikim poštovanjem gledamo na tvoj da u ovim izazovnim vremenima. Majci i oco, i ovdje brat Fran, sestrama i ostalo. Oni su ga rodili po Božjoj dobroti, darovali ga ovom našem narodu hrvatskom, a onda i crkvi u hrvatskom narodu. Zahvaljujem ti, dragi Roko, na svemu što smo zajedno prošli, evo tako ću možda najbolje izraziti ono što osredi nas. Puno smo toga prošli, puno kilometara, puno i problema, puno lijepih, radosnih događaja, a puno i onih teških, neizvjesnih. Zaista ti od srca zahvaljujem, jer bio si uporan, ali bio si ponizan i bio si poslušan. U ime presvetoga Trojstva, Oca, Sina i Duha Svetoga, u ime slavne Djevice Marije, u ime svetoga Mihovila, slavnoga svetoga Vlaka, našega Parca, svetoga Andrije, svetoga Josipa i svih svetaca i svetica Božih, život i pobjeda, mir i obilje našem starodnevnom gradu i zemlji Dubrovačkoj i svima
da vas Bog spasi i uzdrži mnoga ljeta. Preuzvišeni oci biskupi Tomislava i Ante, brate Don Franjo, monsignore Mariko, Don Krešimire, braćo svećenici, dekani, savjetnici, redovnici, svi prisutni i svi s kojima sam povezan ili ću to postati, radosno vas pozdravljam u Kristu. Neka nam ništa ne bude važnije od Krista. Sadašnji trenutak koji proživljavam uronjen je u prošlost i budućnost. I nije mi moguće objasniti ovaj trenutak i osjećaje koje nosim u svom srcu. Mudrost za koju molim poučava čovjeka da prošlost prepusti Božje milosrđu, budućnost Božjoj providnosti, a sadašnjost posveti djelotvornoj ljubavi prema Bogu i bližnjemu. Dubrovačka crkva molila i čekala imenovanje novoga biskupa. Sigurno niste očekivali mene. Možda ću se usuditi reći da se ovim imenovanjem, ovom službom, vraćam kući. Kad je pokojni djed govorio da ide na hodočašće u Dubrovnik Svetom Vlahu, kojega su osjećali kao svoga zaštitnika, pitao sam se gdje je Dubrovnik i ko je to Sveti Vlah. Podsjećao nas je tada da su naši preci došli u Janjevo iz Dubrovnika i okolice. U misli mi dolazi slika mosta koja povezuje dvije stvarnosti od danas i naše živote. Dvojca biskupa ovdje na vremenskoj lenti šibenskih biskupa povezuju Šibenik i Dubrovnik, bijahu s područja današnje dubrovačke biskupije. Luka Detolentis i Ivan Safron. Poznavati znakove vremena i zajedno razlučivati što je dobro za naše životno putovanje, za spasenje duša, za svakoga čovjeka. Božja providnost me sada šalje u Dubrovnik, grad sklada, ljepote, kulture, kako bih služio, a zagovor Svetoga Vlaha molim za milost ustrajnosti i hrabrog svjedočenja. Radosno vas sve pozdravljam s molitvom u srcu. Sveti Mihovile, Sveti Nikola, Sveti Andrija, Sveti Jakove, molite za nas. Čuj, Sveti Vlaho naš, molite glas. Dubrovnik, čuvaj svoj, čuvaj sve nas. Sada i u vijeke vijekova, živio Sveti Vlaho. Živio. Roko, evo, vi ste poznani